Anđelo Kvesić, osvajač svjetskih i evropskih medalja, ponovno je u svom širokom brijegu. Anđelo, kako se osjećaš u svom gradu? Evo sad si imao i zadnje nekoliko turnira, nažalost nisi uspio izboriti odlazak na olimpijske igre. Na jednu sreću tvoj brat odlazi tamo, ali idemo malo priču o tebi. Ono. Kako se osjećaš? Evo, lijepi pozdrav tebi prije svega svim gledateljima. Uvijek je lijepo vratiti se u svoj grad, tu se nekako čovjek najsretniji i najispunjeniji osjeća. Nama je tu i dan danas obitelj i sve, tako da vrlo rado dođemo. Sad smo završili europsko prvenstvo koje se održavalo u Poreču, postali smo ekipni europski prvaci, tako da smo tu došli odmoriti par dana, idemo nazad raditi zato jer se brat kvalificirao na olimpijske igre u Tokio. Jedan jedini za sad predstavnika Hrvata, ja nažalost nisam mogao jer se moja i njegova kategorija spojila u jednu olimpijsku, tako da može samo jedan iz države, a zasluženo je ovaj put to on po svim bodovima, ljestvicama. Ali evo, ako Bog da, uzme tu medalju, to će biti jedan naš veliki zajednički rezultat i ispunio sam ulazi s tim u povijest, jer je karate prvi puta olimpijski sport i pitanje je hoće li za toga ostati. Naravno, svim da će biti tako, znači, obojica ste mogli ići, da se nisu ujedinile u jednu grupu. Tako je, obojica smo mogli ići da su ostale razdvojene kategorije koje inače radimo. Ja radim tešku kategoriju iznad 84 kg, Ivan je u polu teškoj. Nažalost, ovaj put to spojili u jednu olimpijsku. Od svih predstavnika Hrvatski, ja sam prvi opet ispod njega kad gledamo tu olimpijsku ljestvicu, ali nažalost ne mogu ići za ove koji nisu izborili direktno. Imaju sad za vikend turnir u Parizu, to je jedan završni turnir kvalifikacijski, zadnja, ajmo reći tako, šansa za one koji nisu izborili, ako budu među prva tri da odu na olimpijske igre. Evo ovim putem poželio bih sreću svim predstavnicima našim iz Hrvatske. Anđela, reći mi još za kraj, imamo još vašeg jednog nasljednika, a to je vaš mlađi brat koji je u karate klubu Široki Brijeg. Tako je, imamo još jednog malog brata koji ima 10 godina, između mene i njega je razlika 16 godina. On je naravno krenuo, ajmo tako reći, našim stopama. Rodio se, kad se rodio, tu smo mi stalo neki rezultati. Krenuo je on na karate, mislim to voli, želi, nikoga ne sili. Sad za sad ima smisla, ima potencijal neki, ali još je premalo. Stalo mu govorimo da se maksimalno pokuša opustiti, uživati, da se igra. Pa kasnije ćemo vidjeti ako bude za, da krenu zbiljniji trenici. Hvala lijepo, Anđelo, i sretno nastavku karijere. Hvala lijepo.